Hvala Karnetu na izazovu da u 20 minuta ispričam nešto čim se bavim već pa skoro pa 15 godina, pa da vidimo hoće li mi to uspjeti. U svijetu koji se brzo mijenja, mirovanje je najbrži način za kretanje unatrag. I pozdrav svima, ja sam Marin Trošaj. Moja životna misija na planeti je napraviti da se mladi zaljube i razviju strast prema STEM području. I zapravo dolazim iz firme STEMI, mi se bavimo izradom STEM programa, naprednih STEM programa za osnovne i srednje škole. Radimo većinom na tržištu Amerike, sada smo prisutni u nekih 12 saveznih država. Ubrzo se širimo na području Europe i Japana. No, ovdje sam došao ispričati kako mi vidimo školu u budućnosti i što mi zapravo radimo da pomognemo školama da postanu škole budućnosti. No, krenimo od promjena. Kada bi gledali promjene kroz dimenzije kretanja ili komunikacije, možemo vidjeti da se naše društvo zbilja jako promijenilo unazad 100 do 200 godina. I sama industrija se mijenja sve brže i brže. Pri nekih 250 godina smo započeli sa mehanizacijom, pa smo preko elektrifikacije i automatizacije došli u industriju 4.0 u kojoj se sad nalazimo, a ona počiva na digitalizaciji. No, ako trendovi prate, onda možemo očekivati za jedno 30 do 40 godina da će se industrija opet transformirati u industriju 5.0, koja će zapravo biti bazirana na personalizaciji, odnosno radu čovjeka u simbiozi sa strojevima. I stvar koju se mi moramo stalno pitati je kako se mi pripremamo za tu industriju 5.0. I trebamo se pitati da li smo uopće pripremljeni, da li pripremamo djecu za industriju u kojoj danas živimo. A u kojoj industriji danas živimo, odgovor je dao World Economic Forum na istraživanju koje su napravili 2018. godine i tu vidite koje tehnologije će tvrtke koristiti do današnje godine. I tu su pretežito zastupljeni analize podataka, izrada mobilnih aplikacija, Internet of Things, strojno učenje, proširena stvarnost, blockchain. I stvar koju se mi trebamo pitati je da li mi zapravo našu djecu pripremamo za poslove budućnosti. Da li oni u našim školama dolaze u doticaj sa tim tehnologijama. I kada pogledamo koliko je zapravo tehnička kultura ili informatika zastupljena u našim školama, ja bih rekao da se zapravo vrlo loše i vrlo sporo pripremamo za stvari koje nam dolaze. No, što je zapravo sa obrazovanjem? Kako je naše obrazovanje u tom kontekstu i kako se ono mijenja i prilagođava? I sad na slici gore vidite kako je učionica izgledala nekad i vidite kako je radno mjesto izgledalo nekad. I cijeli naš obrazovni sustav je zapravo dizajniran, napravljen pri početku industrijske revolucije, kada je trebalo pripremiti veliki broj ljudi za rad u tvornicama. I tada je sustav bio vrlo efikasan i jako je dobro radio posao za koji smo ga osmislili i dizajnirali. No kada gledamo kako učionica izgleda danas i kako radno mjesto izgleda danas, onda vidimo da tu dolazi do velikog razilaženja. Dok se učionica nije, ajmo reći, fundamentalno značajno promijenila u zadnjih 100 do 150 godina, radno mjesto jest. I dolazi do nečega što se naziva skills gap, gdje vrlo često pričamo da mladi koji izlaze iz obrazovnog sustava nemaju potrebne znanja i vještine za raditi na tržištu rada. I sad kako sam po svojoj prirodi edukator i inženjer, počeo sam razmišljati kako riješiti taj problem. A problem je izrazito velik. I onda smo došli ideju, pa ajmo pokušati dovesti industriju u školu. No kako uopće možemo to napraviti? Kako industriju uvesti u školu? I mnogi od vas nas poznaju po našem paukolikom robotiću kojeg smo napravili pred jedno dvije godine. No ono što smo odlučili je ići korak dalje i našli smo sjajne partnere u Americi koji su inače edukatori i inženjeri iz Fortune 500 tvrtki
i zapravo zajedno s njima smo napravili program iz inženjerstva i tehnologije koji se bazira na razvijanju tehničkih vještina potrebnih za industriju 4.0, a to su 3D modeliranje, izrada mobilnih aplikacija, programiranje računala i, ja vam reći, robotika kao integralna grana koja to sve integrira. Ali isto smo učili bazirati program na razvoj ključnih kompetencija za 21. stoljeće, kao što su kreativnost, kritičko razmišljanje, kolaboracija i komunikacija. I onda su mudraci rekli, biti da je ludo očekivati drugačiji rezultat ako radimo non-stop stvari na isti način. I ono što smo shvatili vrlo brzo da moramo napraviti je novu metodiku rada. I naše programe smo odlučili bazirati na metodici nelinearnog i kontekstualnog učenja. To zapravo znači, odnosno počiva na premisi da učenici znanje i vještine najbolje stječu ako rade u sličnom ili istom kontekstu u kojem će ga i primjenjivati. I ovdje ispod u žutim heksagonima vidite 4 aksioma na kojima počiva dizajn naših programa. Ako mi zbilja želimo djecu učiti kritičkom razmišljanju, onda nastava treba biti bazirana na projektnom radu, na istraživačkom radu i na problem solvingu. Ako djecu zbilja želimo učiti kolaboraciji i komunikaciji, onda moramo stvarati okruženje u kojem će dolaziti do miskomunikacije, do sukoba, da bi oni mogli naučiti kako te stvari riješiti. I ako želimo da isto nastava bude personalizirana i da razvijamo kreativnost, onda učitelj ne smije biti vođa procesa. Znači, učenik ne smije pratiti učitelja, nego učitelj mora pratiti učenika. I zapravo ne smijemo penalizirati greške, nego zapravo trebamo ih nagrađivati i poticati. I zato onda u našoj učionici budućnosti nema predavanja, ali ima interaktivnih rasprava. Ima učenja baziranog na istraživanju i rješavanju problema. Nema standardiziranih testova, ali ima vrednovanja postignuća. I zapravo nema straha od grešaka, nego ima učenja iz grešaka. Jer zapamtite, u stvarnom svijetu vi u 90% slučajeva ne znate šta je točan odgovor. Kada razvijate neku novu tehnologiju, kada razvijate tvrtku, najčešće nemate pojma šta radite i trebate smisliti modele kako ćete uopće evaluirati šta je točno, a šta nije. I onda ako idemo korak dalje, ovdje je jedna moja omiljena citat od Kanta koji kaže da mi ne doživljavamo svijet. Doživljavamo vlastitu percepciju svijeta. I ako je Kant bio u pravu, onda se moramo zapitati kako naša digitalna djeca percipiraju svijet. Danas su djeca urođena u digitalni svijet. Nazivamo ih digitalni urođenici. No uvijek moramo imati na umu da svako od nas gleda na svijet zapravo kroz vlastite naočale. I ono što je naša dužnost kao edukatora i učitelja je da razumijemo naočale drugih i da na temelju toga dizajniramo isto obrazovni sustav. I sada kada gledamo što je kroz povijest utjecalo na razvoj naših naočala na koje gledamo kroz svijet, u početku su tu bile knjige, onda smo napravili televiziju kao medij, pa su došla računala, pa su došli pametni telefoni. No ja bih danas rekao da danas djeca najviše percipiraju svijet kroz aplikacije. Te aplikacije koje oni svakodnevno konzumiraju su jedan filter na njihove oči kako oni doživljavaju svijet. I onda oni izvan škole vise na Instagramu, TikToku, WhatsAppu i svim tim medijima i kad dođu u školu, mi ih vraćamo nazad na mediji koji oni sve rijeđe i rijeđe konzumiraju. I sad ne želim reći da škole, da su knjige loše i da učenici ne trebaju učiti iz knjiga, da pače. Ono što želim reći da ako zbilja želimo razviti strast kod djece, onda moramo i im stvoriti okruženje na koje su oni navikli. Pa tako me oduševila stvar koju je komentirala moja kolegica i prijateljica Maja Mačinko, koja je, na primjer, rekla da djeca u njezinoj učionici mogu slobodno slušati glazbu kada
rješavaju neke zadatke. Jer kad djeca dođu kod kuće, kada rješavaju zadaću, oni slušaju glazbu. Zašto to isto ne bi radili u školi? I onda smo mi odlučili, ok, ajmo onda pokušati preseliti učionicu u učenikov džep. Ajmo okruženje učenja pokušati napraviti da je malo prirodnije onome što su oni navikli. I zapravo smo napravili digitalnu platformu kroz koju se konzumiraju naši programi, tako da i oni mogu učiti raditi kod kuće, u parku sa prijateljima ili u samoj učionici. Znači, znanje uvijek im je na dohvat ruke. I svi znamo da učenici vole učiti iz različitih vrsta sadržaja. Neko voli čitati, pa smo njima pripremili interaktivne e-bookove. Neko voli gledati i slušati, pa onda može slušati instrukcije od naše Mije. Neko ne voli ništa pratiti, nikakvu strukturu, nego želi sam tinkerat i skužiti kako nešto napraviti. Onda za takvu djecu smo pripremili 3D modele da pokušaju samostalno napraviti. Ili ako žele odmah nešto isprogramirati i dobiti povratnu informaciju, to mogu isto napraviti unutar platforme. A što je sa učiteljima? Pa ono što smatramo da ako zbilja želimo napraviti personaliziranu nastavu, ono što je ključno je učitelje rasteretiti administrativnih stvari. Znači, učitelji moraju manje trošiti vremena na papirologiju, moraju manje trošiti vremena na pripremu nastave i moraju više vremena raditi sa učenicima, u direktnom kontaktu sa njima. I onda, prateći tu liniju razmišljanja, odlučili smo razviti sve moguće vrste materijala i alata koje učiteljima pomažu da čim brže, efikasnije i lakše pripreme svoju nastavu kako bi u učionici mogli raditi ono što najviše vole, a to je raditi direktno sa učenicima. I tako onda dobe interaktivne prezentacije, e-bookove, upute kako izvesti neki sat, učenici dobivaju isto upute šta moraju raditi, tako da učitelj ne mora voditi nastavu, nego učenici sami vode nastavu, radne listiće i zapravo kako uopće vrednovati učenikov rad unutar nove metodike. I zapravo ono što mi vidimo da učitelj treba prestati predavati, poučavati. Učitelj ne smije davati rješenja. Jer jedna stvar koju mislim da je jako veliki problem u našem obrazovanju, što zapravo djeca sve manje i manje razvijaju intuiciju. Oni kad znaju da ispred njih u obliku učitelja stoji točan odgovor ili rješenje problema, oni se uopće ne trude razmišljati. Kada se trebaju pripremati za neki kontrolni, pitaju od koje do koje stranice ja moram nešto naučiti. I to je ogroman problem. I zato mislim da bi pristup trebao biti da učitelj ne daje rješenja, nego da postavlja pitanja. I umjesto da predaje, da inspirira, jer ključna stvar u obrazovanju je nisu ni znanja, ni vještine, nego strast koju će djeca razviti za nekim područjem, jer ako djeca razviju strast, onda oni progutaju, nauče sve što im damo i zapravo mogu nas jako, jako puno iznenaditi što su sve sposobni napraviti. I kada bi vam pokazao ovu sliku i dao vam zadatak da pronađete učitelja na slici, dao bi se kladiti da bi svako riješio zadatak unutar, to jest ispod jedne sekunde. A kada biste pitali kako bi trebala izgledati učionica budućnosti, onda ona izgleda ovako, gdje se vi morate jako, jako potruditi da nađete učitelja. I u učionici budućnosti učitelj postaje dio kolektiva. Učitelj je zajedno na istoj razini kao i oni. Učitelj se makne iz frontalnog reda i ide iza kao podrška, kao motivator i postavlja pitanja kojima usmjerava rad učenika. I zapravo dolazi do onog, do nečeg što smatramo da je od krucijalne važnosti, a to je da učitelje transformiramo iz predavača u mentora.
No škola budućnosti također treba ići u korak sa tehnološkim razvojem. I zato smatramo da u školi trebamo manje učiti o prošlosti. Naravno, trebamo znati prošlost da bi znali, da bi bolje razumjeli budućnost. Ali generalno trebamo se malo više kao društvo fokusirati na budućnost, da zamišljamo tu budućnost i da radimo na tehnologijama budućnosti. I također u školi budućnosti se priča o uspjehu i potiče izvrsnost. I zbog toga smo odlučili udružiti snage sa tvrtkom Infobip, koja je jedna od naših vodećih tehnoloških kompanija u Hrvatskoj. Zašto smo udružili snage sa Infobipom? Zato jer dijelimo jednu zajedničku stvar. Iako naša njihova tvrtka obje posluju većinom izvan Hrvatske, imamo nešto zajedničko, a to da ne želimo zaboraviti odakle smo došli i želimo svo svoje znanje i iskustvo prenijeti ovdje na društvo, na mlade i dati svoj doprinos da stvari budu bolje. Za one koji možda nisu čuli za Infobip, riječ je o tvrtki koja ima preko 2400 zaposlenika u 65 ureda diljem svijeta na 6 kontinenta. Tvrtka je procijenjena na preko milijardu dolara vrijednosti i Infobip je zapravo globalna cloud komunikacijska platforma. Znači, većina tehnoloških tvrtki svijeta koristi Infobipovu infrastrukturu da bi unaprijedila svoju komunikaciju. I sad, šta nam je zapravo cilj zajedno napraviti? Oboje smo svjesni da umjetna inteligencija će radikalno mijenjati način na koji živimo i radimo. I umjetna inteligencija će napraviti sličnu stvar koju šta je internet pokrenuo industriju digitalizacije. Sličnu stvar će napraviti i umjetna inteligencija. I zato smo odlučili ujediniti snage i napraviti program iz primijenjene umjetne inteligencije za škole i na proljeće pilotirati program u 10 škola kojima ćemo omogućiti da postanu ili da dođu korak bliže školi budućnosti i da počnu svoje učenike pripremati za svijet umjetne inteligencije koji je već nije iza ugla, nego je već oko nas. A što ćemo zapravo zadati tim učenicima i školama da rade? Pa prva stvar je što želimo da zamisle kako svijet izgleda za 10 do 20 godina kada umjetna inteligencija bude svuda oko nas. Znači, mi se moramo konstantno pitati i razmišljati kako će ta budućnost izgledati da bi mogli djelovati u stvaranju te budućnosti. I onda će mi dati zadatak da riješe određeni problem u društvu kroz izradu računalnog programa koji može voditi razgovor s ljudima. Već ste na konferenciji čuli za chatbotove i sad zadnja primjena chatbota je bila u doba pandemije kad je Infobip sa partnerima u Hrvatskoj razvio chatbota Andrija i koji je trebao ljudima omogućiti ili ja reći olakšati dolazak do informacija o pandemiji u kojoj se nalazimo. I onda ono što je zbilja koji su impact napravili je da su preko 25 ministarstva svijeta su iskoristili njihovo rješenje da pomognu svojim građanima da lakše dođu do informacijama. I sad želimo potaknuti naše učenike da razmišljaju na sličan način, da započnu svoje projekte, da započnu tehnološke tvrtke, da nastanu novi infobipovi i da razmišljaju kako znanje koje uče u školi, kako da primijene na rješavanje problema. A koje probleme rješavati? Ja bih rekao da u svijetu ima enorman broj problema. I možemo se samo fokusirati na UN-ove ciljeve održivosti, gdje možemo učenicima dati
evo vam ove područje, istražite probleme u ovim područjima i razmišljajte kako znanjima koje stječete u školi, kako rješavati te probleme. Ali nemojmo pustiti da čekamo da djeca završe fakultet, da se zaposle, da počnu rješavati te probleme. Ajmo napraviti da djeca rješavaju te probleme već u osnovnoj školi, u srednjoj školi i da počnu njima razmišljati čak i u vrtiću. I zapravo u školi budućnosti onda vidimo da se rješavaju stvarni društveni problemi. I sada tu bi se htio isto zahvaliti kao najavu na predavanje. Odlučio sam postaviti pitanje na društvenim mrežama u grupama sa učiteljima. Postavio sam pitanje učiteljima kako vi zamišljate školu budućnosti. I tu bi se želio zahvaliti grupama Školska zbornica, Nastavnici organizirano, Učitelji informatike, Tehnička kultura i 45 minuta, koji su mi zapravo omogućili da uopće postavim to pitanje i da pokrenem diskusiju i razvila se tako kvalitetna diskusija da sam svaku noć do 4 jutro sam čitao i odgovarao ljudima. Tu posebno trebam istaknuti grupu Školska zbornica, njihove administratore gdje sam dobio preko 200 odgovora i zbilja sam jako optimističan kad vidim da većina učitelja zapravo dijeli isto mišljenje. Tako da hvala svima koji ste se bili uključili u diskusiju. I sad ovdje vam ostavljam link na web stranicu na kojoj se možete otići vidjeti više informacija o projektu koji ćemo započeti sa Infobipom. Ovo je ekskluziva, pa nemojte previše širiti okolo, jer ćemo u javnost tek otići za mjesec dana. Ako ste zainteresirani za uključiti se na bilo koji način, ostavite podatke i mi ćemo vam se povratno javiti. Ali čak i ako se ne želite uključiti u pilot projekt, ali vas zanima kako svoju učionicu, školu unaprijediti da postane škola budućnosti, na tom mjestu ćemo objavljivati puno sadržaja na tu temu, recentna istraživanja iz svijeta, pokretat ćemo diskusije i želimo da, ajmo reći, svi skupa počnemo zamišljati kako ta škola budućnosti treba izgledati i kako zajedno kod društvo da dođemo do nje. Jer zapamtite, u školi budućnosti se zamišlja i radi na stvaranju budućnosti. I ako želimo očekivati, tj. Ako želimo da naša djeca počinju zamišljati i stvarati budućnost, onda moramo to raditi i mi sami. I zato sam pokrenuo pitanje i počeo razgovarati o tome sa učiteljima, jer želim da ajmo reći, sve pore našeg društva počinju da se okrenu u budućnosti i da počinju promišljati tu budućnost i da zajedno dolazimo do konsenzusa kako ju zajedno stvoriti. I zapamtite, kada osmišljamo budućnost obrazovanja, treba imati na umu da je sadržaj svugdje. Učitelji su svugdje, učenje postaje personalizirano, mreže postaju nove učionice, što znači da učenje se formira oko ljudi sa zajedničkim interesima i različitim ekspertizama i zapravo učenje se događa svugdje, ne samo u učionicama. I završio bih sa Sokratom koji kaže da tajna promjena je u fokusiranju energije, ne na borbu sa starim, već na izgradnju novoga. Zato vas pozivam, idemo zajedno udružiti snage, idemo surađivati i idemo zajedno stvarati školu budućnosti da bi stvorili društvo budućnosti. I evo, ovime bi završio, zahvalio bih se na pažnji i iskoristio bih priliku da zahvalim svim učiteljima diljem Hrvatske koji se zbilja trude da u ovom zbilja zahtjevnim vremenima omoguće kvalitetno obrazovanje našoj djeci. Hvala vam.